Uzgoj crne slavonske svinje posljednjih godina doživio je pravi bum. Proizvodnja se gotovo upeterostručila, pa se mijenjaju i pravila igre. Uskoro na snagu stupa novi uzgojni program crne slavonske svinje. Novi uzgojni program za crnu slavonsku svinju je praktično onaj osnovni dokument za uzgoj kojeg donosi i usvaja udruga uzgajivača temeljem zakona o stočarstvu, a potvrđuje ga, odnosno odobrava ministarstvo. Znači, to je dokumenat kojim se praktično definiraju kompletne, znači, stvari oko uzgoja samog, znači onih stvari gdje mi želimo pasminu, u kojem smjeru ju želimo usmjeravati, gdje ju vidimo u budućnosti i praktično, znači, njena proizvodna svojstva kao takva, da li želimo zadržati, poboljšati, naravno i želimo poboljšati i praktično, znači, u kojem obliku i kako da se izrazim, da li u izvornom kao što je sad, da li želimo modernizirati ovoga. Znači, jedan strateški osnovni dokument, ništa novo, sve pasmine to ovoga praktično imaju. Imali smo ga i mi do sada ovoga, međutim, osnivanjem udruge prije 6 godina, otprilike on je napravljen, ajmo reći, na brzinu, nije bio razrađen baš onako kako bi trebao ovoga. Tako da smo se mi, evo, unazad možda godinu i pol dana odlučili na izradu novog, malo boljeg, poboljšanijeg, gdje malo definiramo neke stvari ovoga, kako da kažem, temeljitije, da se tako izrazim. Malo će to sad u prvu ruku biti možda opterećenje za uzgajivača, ne znam, uvodi se možda testiranje nazimica ovoga kao tako, do sada je bilo samo testiranje narastića, znači gdje praktično uzgajivač ne može više prodavati žensko rasplodno grlo pod prase, razumijete, nego jednostavno mora doći do određene dobi, određena komisija mora izaći van, dati ocjenu eksterijera, uzeti uzorak tkiva za banku gena i sve ostalo. Malo više procedura ovoga, tako da možda će biti opterećenje za uzgajivača, ali krajnji cilj, znači, praktično je ovoga, znači, unapređenje pasmine i u konačnici ovoga poboljšanje ovoga uvjeta za proizvodnju, znači praktično tradicionalnih suhomesnatih proizvoda i svježeg mesa, što je praktično za što je crnoslavonska svinja, znači, idealna, da se tako izrazim. Adam sa uzgojem crne slavonske svinje, poznate i pod nazivom Fajferica, bavi posljednjih 20 godina, a tijekom tog razdoblja promijenilo se i promišljanje o načinu uzgoja fajferice. A izazovi su veliki, čujte, crna slavonska svinja nije zahtjevna, ali ona zahtjeva da bude na otvorenom i u prirodi najviše što se može i da se hrani sa hranom, prirodnom hranom. U Mikanovačkom kraju crna slavonska svinja već duže vrijeme je prisutna, možemo čak reći da je tamo na neki način bila i pionirska ta proizvodnja. Kad ste se vi evo krenuli baviti tim? Ja sam se počeo baviti 1999. te godine smo počeli onako malo na više, a taj početak je bio 1999. To je gotovo 20 godina ranije. U 20 godina da li se što promijenilo i da li se promijenilo u pozitivnom ili negativnom smjeru? Pa promijenilo se toga dosta. Mi kad smo počeli bilo je malo uzgajivača i udruga je bila u otoku, Fajferica udruga u otoku bila. A sad je to na nivou Hrvatske i pri fakultetu. Promijenilo se toga puno u načinu uzgoja. Krenuli su prije krenuli sa držanjem kod kuće, međutim crna slavonska svinja nije za držanje kod kuće, ona se mora držati na otvorenom. Znači, da bude što bolje uzgojena i da ima financijski efekat. Meso crne slavonske svinje iznimno je traženo, što dokazuje i činjenica da nema problema s plasmanom na tržište, a potražnja je sve veća. Mi imamo preradu već 15 godina registriranu i to je mala prerada, ali sve što proizvedemo, to prodamo na kućnom pragu. Dakle, kupci su prepoznali kvalitetu? Jeste, kupci su prepoznali kvalitetu i jedino je problem što malo proizvedemo, jer pomoglo bi se prodati jako puno više, samo da imamo veći pogon za preradu. Usudite li se ići možda u širenje? Teško je to ići u širenje, jer taj proširenje je to skupo i puno košta. Bez pomoći, recimo, iz europskih fondova, teško će biti proširiti. Kada evo sad ste spomenuli sami europske fondove, koliko je teško možda evo nekom proizvođaču u Mikanovcima baviti se sa papirologijom, s kojima znamo da čak i u općinama i u gradovima imaju problema kada treba napisati projekt da bi se došlo do EU novca? Papirologijom se teško baviti, a mali proizvođači ne mogu to sami ići u te europske fondove.
zato što nisu obučeni, teško je to sve to popelogio proučiti i vidjeti. Mora se uzeti konzultanta i taj konzultant onda vodi to gospodarstvo kroz te fondove da bi mogao čovjek dobiti iz Europske unije ti fondova da se napravi nešto. Crnoslavonska svinja, odnosno njena revitalizacija, krenula tamo još sredinom 90. godina u jednog malog broja svinja i taj broj je lagano rastao, reći ćemo negdje do 2010. 2011. godine, kad praktično, ajde, neću biti lažno skroman, osnivanjem udruge definitivno da su se neke stvari malo poboljšale, znači jednostavno sustav uzgoja se malo bolje organizirao i sve. Međutim, ovo što kažete oko same potražnje, znači za mesom crnoslavonske svinje i proizvodima, naravno nije samo, neki vole reći da je to trend. Ja ne bih rekao da je to trend, mi na tome radimo već dugi niz godina, reći ćemo ajde zadnjih 5 godina intenzivno. I praktično to je rezultat ne samo nas uzgajivača, odnosno nas kao udruge uzgajivača, nego i određeni kuhara, određeni klaoničara, prerađivača i svih ostalih. Znači jedan sveukupni napor da jednostavno ta naša svinja, koja je definitivno naša, završi u prvom redu na stolovima hrvatskih restorana. Znači o izvozu možemo govoriti nešto, ali mislim da to nije pravi put, da je ipak ona namijenjena za naše tržište, za Jadran, za Zagreb i naravno u konačnici i za Slavoniju. Da ne ispadne opet da samo forsiramo Jadran i Zagreb, naravno da ona treba biti ovdje u našim domicilnim restoranima. Situacija je definitivno bolja, broj rasplodnih životinja konstantno raste, znači da je i potražnja u uzlaznoj putanji. Što se tiče samih cijena, cijene su stabilne, znači one su nešto više od ovih konvencionalnih svinja, da se tako izrazimo. Da bi trebali biti malo veće, trebali bi. Naravno, to ne može preko noći, na tome se isto radi. Jednostavno, vi morate, znači, krajnjem kupcu dokazati zašto je to meso i taj proizvod bolji, kvalitetniji od, na primjer, konvencionalnog i kažem, dosta je stabilno to i cijene, a uzgoj sam drastično raste. Porast uzgoja crne slavonske svinje potvrđuje i veći broj grla. Prije 10 godina u Hrvatskoj bilo 400 do 500 rasplodnih krmača, dok je danas njihov broj čak 5 puta veći.